uz političko manipuliranje, spatkarenje, tu je i materijalno uništavanje Hrvatske seljačke stranke. Hrvatska seljačka stranka danas ima 5 automobila, od toga su 4 u Samoboru. Krešo Beljak je na stranački račun kupio BMW-a peticu, što nikada nijedan predsjednik Hrvatske seljačke stranke nije vozio. 2 godine nije bio niti na jednoj izvještajnoj skupštini županijskih organizacija, pa eto i na moje koje sam bio najbliži suradnik. Meni je drago, evo Krešo, da si danas došao, da si poslušao ovo što nisi htio slušati svih ovih godina, jer si cijelo vrijeme tipkao na mobitel. Jer, s obzirom da se ja bavim poljoprivredom, pa si mislio da sam ja glupi seljak i da ne znam o ničem razmišljati i ništa raditi, u odnosu na tebe, ja ne zarađujem, isključio sam proračun, nego se bavim poljoprivredom, stvarnim radom, dug je niz godina. Ja u svom životu imam 5 godina života na 5 hektara zemlje sa dvoje male djece, nikada duže nikome nisam bio. I vrijeđa me ovako omalovažavanje, ne samo mene, nego i svih članova Hrvatske seljačke stranke, prvenstveno ovih ljudi koji su iznad mene. Situacija je ista po cijeloj Hrvatskoj, uskoro ćete to i vidjeti, jer ovo je domino efekt koji će pokazati, kao što je bio rekao, koliko u ovom trenutku, nažalost, vrijedi Hrvatske seljačke stranke koga vodi Krešo Beljak. Ja, Krešo, evo, želim puno zdravlja i sreće da nas gledaš i da ti bude dobro, zdravlje tvoje obitelji i tvoje djeci. Mi možemo odustati od ovoga što smo danas ovdje napravili, izrekli, samo pod jednim uvjetom, da Krešo Beljak momentalno da ostavku i da se hitno sazove izvanredna izborna skupština. Naravno, nismo utopisti, znamo da se to neće dogoditi i ostajemo pri svome, idemo dalje, ne ostavljamo mi Hrvatsku seljačku stranku i nauk Stjepana Radića, samo ćemo ga provoditi kroz jedan drugi kanal koji će biti sigurno kvalitetniji nego što je on danas. Ovo šaltanje o koalicijama, s ovima, s onima, Krešo je čak i nudio nekim ljudima koji nisu članovi HSS-a da preuzmu Hrvatsku seljačku stranku i njemu omoguće mandat, tako da mislimo da je ovo prelilo kap, prelilo čašu i da više nema smisla raditi i djelovati jer nema nade za normalno djelovanje Hrvatske seljačke stranke. Mi smo se sakupili, radimo već neko vrijeme na ujedinjenju Hrvatske seljačke stranke, razgovaramo sa svim ostalim hrvatskim seljačkim strankama